Nakon mukotrpnih dana odluke i svađa sa svojim bivšim partnerom Markom Janjuševićem Janjušem, Aneli Ahmić donela je odluku da okonča trudnoću sa bivšim košarkašem. Ona je sinoć nakon posete ginekologu otkrila da će trudnoću prekinuti danas u pola 11. ujutru, što se i desilo. Anel je u bolnicu stigla u pratnji obezbeđenja, budući da je i dalje regularna učesnica elite i da ne esemi imati kontakte sa spoljnim svetom, a izgledala je veoma tužno i uznemirenos. Abortus nikada nije laka odluka za ženu, pa ne treba da čudi što je Ahmićeva delovala tako, iako je pokušala da sakrije lice velikim, tamnim naočarima za sunce. Nakon što je Marko Janjušević Janjuš saznao da se Aneli Ahmić vratila sa abortusa, odlučio je da se obuče i da joj odmah priđe. Njih dvoje su zajedno plakali u kući odabranih, a onda mu je ona poručila da joj ne prilazi. Nemoj da mi prilaziš, rekla je Aneli kako si. Upitao je on, a Aneli je smao plakala. Imam svašta da te pitam, dodao je Janjuš kroz suze.